Slijedeći primjer svojih roditelja, Ines je postala redovna darivateljica krvi. U knjižicu se upisuje već 11. puta. Moji roditelji osobno daruju krvi, i mama i tata, i slijedeći njihov primjer odlučila sam se i ja sudjelovati u tako nekom dijelu. Činiti dobro osnovni je motiv svih onih koji su se odazvali još jednoj u nizu akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Nadam se da čini dobro djelo da nekog mogu spasiti. Ovoga puta akcija je organizirana u suradnji sa Sveučilištem u Slavonskom Brodu, predvođena rektorom Ivanom Samardžićem. Krv je dao više od 50 puta. Zašto darovati krv? Ima jako puno razloga. Prvi razlog, nekome se spašava život. S druge strane, kada gledamo, činimo dobro nekome, ali činimo dobro i sebi. Ako pomažemo nekome, onda se i mi puno bolje osjećamo. Uz rektora odazvali su se brojni profesori, djelatnici i studenti. Jedna je to u nizu, potvrđuju i u Crvenom križu uspješnih akcija. Moram reći i da naše sveučilište organizira dva događaja godišnje. U 6. mjesecu i 12. mjesecu dobrovoljno darivanje krvi. I ne treba tu gledati neke rekorde, ali vrijedno je spomenuti da smo na našem sveučilištu zajedno sa našim sugrađanima oborili jedan rekord u broju darovanih doza krvi. 130 i ne znam 6 je bilo u jednom danu, što je vrlo, vrlo veliki broj. Jako se zahvaljujem da su prepoznali koliko je važno dati krv i koliko je to human čin. U ovom mjesecu također treba spomenuti i akcije davanja krvi ljubitelja, odnosno navijača Hajduka, nogometnog kluba Hajduka. Oni će također u 9. mjesecu doći i dati krv. Gradsko društvo Crvenog križa godišnje organizira 79 akcija na području 16 općina i grada Slavonskoga Broda. Da građani prepoznaju važnost i potrebu humanitarnog djelovanja potvrđuje i velik broj prikupljenih doza. Od prvih 8 mjeseci, od ukupnog plana od 3400 doza, već smo prikupili 2400 i vjerujem da ovi preostalo trećinu godine da ćemo i prebaciti plan od 3400 doza. Svima onima koji se još nisu odvažili doći i darivati krv, studenti poručuju. Slobodno dođite darivati krv, to je, ja mislim, velika pomoć svijetu. Odvažite se, dođite, darujte krv, to je malo vremena, a nekome puno znači.